Između stotina fotografija Branka Balića koje su mi prošle kroz ruke ili pred očima na zaslonu računala, jedna mi se osobito urezala u pamćenje. Ako bismo racionalizirali odabire koje činimo u životu, možda bismo mogli shvatiti zašto neke snimke pamtimo bolje. Zašto ih ugrađujemo u naše imaginarne arhive koji naizgled ne služe ničemu. Ipak, vjerujem da svaka takva slika ima funkciju. Da se povezuje s drugima na svjesnoj ili pak nesvjesnoj razini, stvarajući one ključne razlike između nas koji smo prvenstveno gledatelji, a tek zatim interpretatori viđenog. Dakle, takva je fotografija u koju upravo gledamo. Gotovo neraspoznatljiva linija horizonta dijeli je na dva zamalo jednaka dijela. Gornji u potpunosti prekriva izbljedjelo nebo, ispod kojeg u srednjem planu zamjećujemo raster zagrebačkog donjeg grada. Markiraju ga zgrade Elektroprivrede Jurija Denclera, palača mirovinskog osiguranja i hotel Esplanad, iza kojih se nazire nova vijećnica. Iz snimljenog rakursa Gajeva pod oštrijim kutom nego što ga pamtim zavija u svoj južni tok. Površina nebodera je prazna, dok je otvoren poklopac s dubokom sjenom uskog prolaza u nutrinu, svjetlosno kontrastiran ostatku scene u kojoj prevladavaju nježni tonovi sive. Iz nekog razloga, kad sam prvi put vidjela ovu fotografiju, pomislila sam na Vladu Kristla. Na pojedine elemente njegovih kompozicija iz ranih 1950-ih, na primjer, dijela poput CH8 i seriju Negativ. Ovakve su asocijacije imaginarne i vrlo subjektivne. No više od svega čini mi se da je Balić osjećao specifičnost vremena i da je tih godina, započevši snimati dijela umjetnika i njihove portrete, stvarao svoj umjetničko-intelektualni obzor koji ugrađuje i u fotografije. Pročišćenih, gotovo apstraktnih kompozicija kao što je ova Skrova, u njegovom opusu nema mnogo. Ipak, s vremena na vrijeme naići ćemo na sličan princip kadriranja, što govori o njegovoj vizualnoj kulturi i razumijevanju suvremene umjetnosti u čiji je krug pripadao. Balićev portret Vlade Kristla bio je izdvojen više puta. Nalazimo ga u nekoliko publikacija. Tragove njegova prikazivanja moguće je prepoznati u relativno šturim podacima o malobrojnim izložbama na kojima je sudjelovao. Uz ostalo, Kristlov portret uvršten je u publikaciju Teme i funkcije medija fotografije, koja je objavljena uz istoimenu izložbu održanu 1979. u Beogradskom muzeju savremene umjetnosti. U tom trenutku Balić više nije bio živ. Preminuo je relativno mlad, u dobi od 46 godina, 1976. U uvodnom tekstu kataloga Ješa de Negri razračunava se s raznovrsnim funkcijama fotografije, uvodeći u raspravu ključne pojmove poput njezine objektivnosti, realnosti, fotografske slike i razlika kako subjekti, to jest gledatelji, reagiraju na viđeno. Nagovaranje, konfrontacije, kontrainformacije i privatnost neki su od pojmova koje ovaj kritičar razlaže u svom tekstu, a koji su potkrijepljeni raznim vizualnim primjerima. Osim što svjedoče o specifičnoj estetici koju su podržavale vodeće institucije u Jugoslaviji kad je riječ o fotografiji, a to su Galerija suvremene umjetnosti u Zagrebu, već spomenuti Muzej savremene umjetnosti u Beogradu i Salon Rotovš umjetnostne galerije u Mariboru, estetici kojoj je blizak dokumentarizam, ali i niz eksperimenata i konceptualnih postupaka koji su razlagali prirodu medija, odabrane fotografije govore o tendencijama fotografskih kretanja u široko zasnovanom umjetničkom području. Ova važna i nikad do kraja razriješena rasprava o prirodi umjetnosti fotografije i temeljnim razlikama koje definiraju ovo veliko područje doživjela je svoja naknadna tumačenja. Ipak, da bismo zaključili o pojedinim doprinosima fotografiji kao umjetnosti, morat ćemo još mnogo toga istražiti i interpretirati. Branko Balić svoju reputaciju u najvećoj mjeri zahvaljuje legendarnim snimcima kojima je zabilježio jednu od takozvanih opsjenarskih
akcija članova grupe Gorgona. Riječ je o nizu fotografija koje su donedavno bile skupno nazivane adoracijom, a nastale su za vrijeme intimnog performansa izvedenog samo za kameru 1966. godine u Galeriji suvremene umjetnosti u Zagrebu, u vrijeme kad se održavala samostalna izložba Julija Knifera. Branko Balić snimio je spomenute fotografije ponajprije jer je bio blizak članovima grupe, a tijekom vremena snimio je i nekoliko njihovih pojedinačnih portreta. Sam performans sastojao se od počasti iskazane slikaru Juliju Kniferu. Niz jednostavnih gesti koje su umjetnici izveli pred snimateljem iskorišten je kako bi se na duhovit način komentirala primarna funkcija izložbe, shvaćene kao društveni ritual koji odražava prestiž, a ne značenje izloženih djela. Fotografije pokazuju da je Balić razumio gorgonaški kontekst i njihov specifičan humor, te bio sposoban podrediti se ideji koju reproducira. Riječ je o tipičnoj gorgonaškoj akciji. Zbivanje je strukturirano neovisno o fotografovu htjenju, a dokumentarnost proizlazi iz svjesnog razdvajanja dviju pozicija, umjetnika i fotografa. Zbivanje su režirali gorgonaši, a ceremonija se odvijala bez publike. Treba istaknuti da je prije nekoliko godina adoracija podijeljena u nekoliko manjih sekvenci, takozvanih živih slika, kojima su gorgonaši ismijavali društvene rituale koji prate izložbe, ali i samu poziciju umjetnika. I svaka od tih slika dobila je svoj naziv, ponajviše zahvaljujući objašnjenjima Josipa Vanište i Julija Knifera. Tako, na primjer, cilindar kao jedan od rekvizita koji su tom prilikom upotrijebili, te ljubljenje ruku, govore o statusu koji mnogi umjetnici priželjkuju, a članovi grupe uvijek su ga odbijali prihvatiti. Bio je to njihov način postizanja zadovoljstva u životu s pomoću humora i privremenim osjećajem trijumfa nad ostatkom društva. Takva zaigranost i ismijavanje odražavaju duh neodade i nadrealizma. Fotografije pokazuju dezintegraciju kao jedan od tipičnih načina iskaza Gorgone, a snimljene su neposredno nakon novogodišnjih praznika. Josip Vaništa u jednom razgovoru prisjetio se gorgonaških drugova i sebe dok su ismijavali programirano veselje koje je svatko morao izražavati tih dana. Kao što mi je svojedobno u razgovoru spomenuo Đuro Seder, jedan od članova Gorgone, adoracija se ne bavi stvarnošću i nije politički komentar. Šale i apsurd rezultirali su iz pojedinačnih preferencija umjetnika. I dok su fotografije iz serije Adoracija godinama ukazivale na specifičnu neodadaističku umjetničku strategiju koju su provodili članovi Gorgone, brojni drugi snimci Branka Balića nisu doživjeli takav interes javnosti. Od kraja 1950-ih, kad snima seriju Mi i naš grad, sve do prerane smrti 1976. Balić je realizirao brojne portrete umjetnika, snimajući pritom i njihova djela kao izložbene postave u raznim kulturnim institucijama. Kraće vrijeme bio je kućni fotograf Instituta za povijest umjetnosti, koji je u to doba djelovao u sklopu Filozofskog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu. No najveći dio profesionalne karijere proveo je kao slobodni umjetnik. Snimao je promjene koje su se od kasnih 50-ih sve do sredine 70-ih događale u gradovima, prvenstveno Zagrebu, kojemu je bio trajna inspiracija, ali i Karlovcu, Osijeku i drugim sredinama. Zabilježio je brojne urbanističke procese i arhitektonska postignuća koja su temeljito izmijenila gradska područja. Pritom se nerijetko fokusirao na društvene odnose koje je zamjećivao u prostoru, kao što je ponašanje ili način kretanja gradom ljudi koji se prilagođavaju novom načinu života, ali i na spojeve urbanog progresa i ruralne retardacije, kakva se još godinama mogla zamijetiti posvuda u naokolo, kao neka vrsta spore prilagodbe. U ovim je fotografijama vidljivo do koje je mjere Balić zainteresiran za ljude, a što se do sad uglavnom nije smatralo karakterističnim za njegov pristup. Balić snima kupce na tržnici na Britanskom trgu, čistače cipela,
ljude koji čekaju u red za ne znamo zašto, za koji uopće ne znamo zašto je nastao. Ponekad će nečiji zainteresirani pogled završiti na njegovoj fotografiji, no češće će fotograf ostati gotovo nevidljiv, poput pozornog promatrača koji naprosto pušta da kroz objektiv do gledatelja stigne slika ljudi koji prolaze kadrom kao što su to činili u stvarnom prostoru. Na raznim mjestima snimit će scene u kojima dominira komunikacija među ljudima, male svakodnevne razgovore koji se odvijaju unatoč razlikama u društvenom statusu ili profesiji. Obilazio je zdravljake i kafiće, snimajući iz udaljene pozicije, ali i posve blizak subjektima. Na primjer vešerici u nekom servisu za pranje rublja, prodavačicama, svima onima koji su sudjelovali u realizaciji stvarnosti koju je živio. Možda mi je upravo stoga, nakon što sam upoznala i njegovu drugu, većini gotovo nepoznatu stranu, osobito zanimljiv postao uvodni snimak s nebodera, lišen izravnog kontakta koji je naprosto hranio njegove fotografije. Jer ako pobliže analiziramo čak i ono što uobičajeno nazivamo fotografijom arhitekture, scene na kojima dominira novogradnja i autoritet moderne arhitekture koja mu se evidentno sviđala, uvidjet ćemo da se u većini njih odvija zbivanje koje scenu određuje čak i više nego sam građevni okvir. Takva je recimo znamenita fotografija snimljena na krovu nove gradske vijećnice Kazimira Ostrogovića. I dok dominantne dijagonale raspoređuju gradsko područje koje se grad radikalno mijenja, ukazujući na red i ono što se njime postiže u prostoru, prizor u najvećem dijelu određuje komunikacija koja je nastala slučajno između fotografa i jednog mladića koji se iznenada okrenuo i zamijetio da grupu crtača koju i on sam pripada netko snima. I u drugim gradskim prizorima uvijek ćemo naići na tragove ljudi. Ne moraju to nužno biti figure u prostoru koje Balić nerijetko snima u maniri fotoreportera, gotovo nevidljiv, prikradajući se i gotovo stapajući s mjestom. Dovoljno je bilo zabilježiti tragove aktivnosti na koje je nailazio, poput otpadaka pred kraj radnog vremena tržnice, dima cigarete ili rasvijete u već ispražnjenom dućanu ploča kasno na večer, koja dokumentira nove navike ljudi, ali i važnost oblikovanja interijera u kojima nijedan detalj nije prepušten improvizaciji. Ponekad će ostaviti trag vlastitog postojanja, sjenu glave negdje uz rub kadra, slučajnu ili namjernu, ne znamo. Donjogradski prostori odjekuju drugačijom atmosferom nego što su to prizori snimljeni u novoizgrađenim dijelovima grada. Pojedini detalji na odabranim fotografijama markiraju vrijeme snimanja. Čitamo natpise na plakatima, otkrivamo specifičnost vremena, ukus društva koje već od kasnih 50-ih pokazuje tendenciju konzumerizma. Cjelokupan njegov opus prepun je iznenađujućih detalja. Nisu to elementi koji potiču nostalgično sjećanje, već tragovi funkcioniranja grada u kojem nije postojala bojazan od poslovanja tvornica u širem centru, a što će se drastično promijeniti od 1990-ih. Iako je na fotografskom planu djelovao tek nešto više od 15 godina, Branko Balić jedinstveni je kroničar izuzetno zanimljivog razdoblja poslijeratne izgradnje, čije fotografije čuvaju podatke ne samo o izgradnji i urbanizaciji, nego i o sudionicima u procesima koji su u to doba nastupili, temeljito promijenivši okruženje u kojem je živio i djelovao. Osim toga, Branko Balić portretirao je brojne umjetnike iz raznih kreativnih područja, nastojeći svakome omogućiti nesvakidašnji prostorni okvir, otkrivajući, kako je svojevremeno zapisala Željka Čorak, naše buduće veličine u vrijeme kad im veličine nisu još bile sankcionirane. I dok u detaljima tektonike lica i izboru scene u koju ih je smjestio razaznajemo do koje je mjere razumio njihove umjetničke osobnosti, njegov interes za ljude seže i dalje u urbani prostor koji shvaća kao ljudsko boravište, definiran stvaralačkom gestom arhitekata
i običnošću svakodnevice. Funkcionirao je u vrijeme koje je fotografiju tretiralo prvenstveno u smislu tehničkog, a ne kreativnog stvaralaštva, pozorno dozirajući razinu dokumentarizma kao jedne od važnih odrednica njegova stvaralaštva. Branko Balić bio je skloniji eksperimentima, bliskim apstrakciji, istraživanju tekstura i uvećanjima struktura, postupcima kojima je temeljito mijenjao značenje prizora, pokazujući širinu svog umjetničkog fotografskog govora. Bio je sposoban izvršiti prijelaz iz informativnog u komunikacijski potencijal fotografije, iskoristivši njezina tehnološka svojstva kako bi prenio često nevidljiva opažanja individualnog i kolektivnog života.